Najavljeni četvrti val zaraze koronavirusom donio je porast broja zaraženih, među kojima ima i slučajeva reinfekcije i zaraženih cijepljenih pacijenata. Teorijski mi znamo više nego jasno da tko je se, na primjer, razbolio onim primarnim wuhanskim sojem, da ga kažem da danas može oboliti ponovo od delta varijante, što znači znamo i to da preboljenje bolesti nije doživotno i trajno. Doista moguće je se razboliti čak i ako si cijepljen, ali po svim pokazateljima tada ako si cijepljen i postao pozitivan, imat ćeš vrlo blagu kliničku sliku i najvjerojatnije da nećeš doći u bolnicu. Ali i dalje možete širiti zarazu. Što se tiče transmisije bolesti, to je jedan od velikih problema. Mi zbog toga i preporučamo da se stave maske i da se nose maske. No mi tu kulturu nemamo, zbog čega su potrebne mjere i restrikcije. U prethodnim valovima veliku žrtvu podnijeli su oni najmlađi koji se nisu mogli obrazovati na normalan način. Mi smo stajališta da djeca trebaju biti u školi. To je osnovna postavka. Jer one ne samo da tamo primaju znanje, već primaju odgoj i socijaliziraju se s drugom djecom. Sigurno da će u reduciranje nastave biti jedna od zadnjih mjera. Ima puno drugih mjera koje bismo mogli prije primijeniti. Naime, u trgovačke centre se danas ulazi pa gotovo bez ikakve ograničenja. A ništa nam ne bi bilo da malo stavimo masku. Mi imamo svatove, velika okupljanja. Medicinski stručnjaci u ranim razgovorima govorili su nam kako pandemije obično traju 2 godine. I je li ovo posljednji veliki val zaraze? Mi generalno mislimo da je ovaj prethodni, uvjetno treći val, bio najveći. Da će ovaj biti manji, ali bi mogao biti duži. Zbog čega? Prvo, veliki broj ljudi je u prošlom valu prebolio. Znači stvorio određeni prirodni imunitet. Znamo da se ti mogu ponovo razboliti. Drugo, u trećem valu nismo imali cijepljene ljudi. Mi sad imamo cijepljene. Bosna i Hercegovina je jedna od zemalja u kojoj možete birati cijepivo. Najmanji interes je za AstraZeneca, unatoč tome što pruža najtrajniju zaštitu. Interes postoji za Sinopharmom i Pfizerom, kojih ima u dovoljnim količinama. Svako cijepivo je dobro, puno bolje nego nikakvo, zaključuje dr. Skoči Bušić.